Sve pozdravio prije svega. Što se tiče utakmice sa Zrinjskim, već sam dovoljno rekao, neću se vraćam na to. I pokušao sam i ja igrače da zaboravimo to što je bilo, da ispravimo one greške koje su bile prisutne u toj utakmici. Ništa, pripremali smo se za utakmicu protiv Slavije. Ovih 7 dana, u stvari od subote već odmah poslije u nedjelju smo se počeli, krenuli smo se Slaviji. Daćemo sve od sebe da pokušamo da ispravimo ove negativne rezultate koji su imali prva 2 kola. Sigurno da je gostovanje protiv Slavije neugodno i uvijek i ranijih godina je tamo bilo teško igrati. Ali bez obzira na sve, mislim da ćemo pokušati da smognemo snage, da se vratimo i da uspijemo da dođemo do jednog pozitivnog rezultata za nas. Možda čini se 5 žutih kartona ovdje na Bilom polju, će li tu biti neki... Nema žutih kartona, jedino je problem što je kapitan Hadžić povrijeđen, on vjerovatno neće moći igrati u subotu. Evo čuo sam, gospodine. Će biti drugih promjena, možda od slabije igre, to osim Hadžić svoje korist. Što planirao što nije? Promjena mimo Hadžića, vidjet ćemo još, vjerovatno neće biti taj fond igrača koji imamo na nekim mjestima gdje nije škripalo, tu smo i najmanje pokriveni, tako da nadam se da ovi igrači koji su igrali da pokazali su 2 lica u 2 kola i opet se vodim s onim da će uspjeti da se vrate, malo ćemo se drugčije i postaviti, vjerovatno ćemo sredinu ojačati i pokušat ćemo da te igrače koji su bili slabi da ih oživimo i da pokušaju da se vrate, da odigraju što bolje u subotu. Što je se Martinović? Pa Martinović je počeo jučer sa nama trenirati. Što se tiče ovdje ljudi u klubu, koliko sam upućen, oni su sve te potrebne papirologiju su poslali prema Rumunskom savezu. Sad se čeka certifikat kad će doći za njega i kad dođe certifikat, on će imati pravo nastup. Kako je? Formi, može igrati? Tek je jučer došao prvi trening, pa vidjet ćemo nakon par treninga. Sigurno da nije u takmičarskoj formi kao ovi momci što su ovdje. Sigurno će mu trebati određen period adaptacije, jer je išao i hodio na neke probe po Ukrajini, ne znam gdje je još bio. Taj put sam na 2-3 destinacije išao, sigurno da je izgubio. Onda je trenirao za borcem, ja mislim, iz Jela, vjerovatno intenzitetom, možda nekim manjim. Pa vidjet ćemo koliko budemo mogli koristiti do ove pauze, onda poslije pauze sigurno će moći da uđe u sastav. Ima gospodin Bošnjak. Gospodine Gavran, kažete da su igrači pokazali 2 lica, mislim da se većina kolega složi da je golman naš pokazao jedno lica, mislim da je to njegovo pravo lice, da on nema kvalitetu zaista. Ne mogu to reći jer sam ga gledao najmanje 50 puta za ovaj klub. Razmišljate možda na toj poziciji, jer prvenstvo ide bliži se kraj prijelaznog roka. Ma ne razmišljamo da više mijenjamo tu. Ako razmišljam samo o njemu i o Pjaniću. I sigurno da je u prva 2 kola on najviše doprinio ovome rezultatu. I on je svjestan toga, ja ipak se nadam, taj neki reprezentativni kalibar koji je bio ranije, da će pokušati da se vrati u te neke stare okvire svog tog vremena dok je bio, kažu da je bio među najboljim golmanima države u jednom periodu. Ja se s tim vodio. Svakako da je situacija, kad je u pitanju golman, znam, u nedoumici sam s tim što je prošlo utakmicu Pjanić koji je branio zadnje kolo protiv Slavije i on tamo primio 5 golova, da čovjek dođe, počne se... Kako nije bilo 30? Mnogo čemu nije bilo utakmice, čovjek već nije poslije i od Marta je igrao, onako samo su išli na gostovanje. Dobro, nije baš, ja kad sam pogledao ko je igrao tu utakmicu, nije to baš tako bilo igrao. Ko je igrao, mislim, kako nije čeliti se zna već godinama pa kako prvenstvo je. Svaka utakmica je prijateljska, a kamoli prvenstvena je mjerila nekih stvari. Na kraju krajeva trening je mjerila kamoli utakmica koliko možeš pokušati. Zašto je da Pjanić uopšte ostavljen, čovjek se razmišljao o njim da bude tad prvi golman. Prije to. Iako ste vi naravno istirali da se dovedeš. Nije niko,
govorio ko će biti prvi i drugi golman, za sad je ovaj bio dobio. Izvinjavam se, direktor je u izjavama čovjek najavljivo da se razmišlja da on tu je prvi golman. Ja to nisam izjavio nikad i tu su dva golmana, pa vidjet ćemo.